I da bismo stvorili testove, trebamo ući u aplikaciju Office 365 i pored već nama poznatih aplikacija Word, Excel, PowerPoint, Teams i tako dalje, krenemo na aplikaciju koja se zove Forms. Znači kliknem na tu aplikaciju. Aplikacija znači služi za izradu testova i obrazaca. Evo recimo možemo kreirati jedan novi test, kliknem na novi test, u zaglavlju gore se klikne i doda naslov, recimo provjera učenika, ne znam, drugi dio, i da recimo da napišemo opis. Provjera za drugi dio drugog polugodišta. Recimo ovdje možete nadopisati one stvari koje mislite da je važno da učenici vidu prije rješavanja testa, pa tako recimo neke upozorenja i neke smjernice možete dati na ovom gornjem dijelu. E sad idemo na kreiranje testa, pa idemo na ovaj gumb novo. Znači ja ću ovdje objašnjavati tipove zadataka koji se mogu zadati kroz ovu aplikaciju. Naravno da svaku od ovih tipova zadataka, svaki od ovih tipova zadataka možete ponoviti koliko želite puta. Znači prvi tip zadatka je odabir. Ovdje na postavljeno pitanje zadajete mogućnosti i samo jedna od mogućnosti je točna. Evo recimo ja ću kroz sve ove tipove zadataka imati neka izmišljena pitanja na koje nam je svima znan odgovor, čisto da lakše savladamo i vidimo kako program funkcionira. Evo recimo prvo pitanje će biti: napiši ukratko, pardon, tko je u originalu izvođač popularnog hita Prijateljice. Evo recimo da napišem tko Dobro, znači postavili smo pitanje i sad stavljamo moguće odgovore. Znači naglašavam da od svih ovih odgovora koji ću napisati samo jedan je točan i učenik odabire jedan od ponuđenih odgovora. Recimo Nina Madrić, pa recimo da je drugi ponuđen odgovor Severina. Pa dodaj mogućnost recimo da dodam još Jelena Rozga i recimo još jedna mogućnost . Znači, samo jedan od ovih odgovora je točan. E sada je jako zgodno da odmah taj odgovor koji je točan kliknemo ovdje, znači na ovaj ovdje gumb i tu će znači se dodat ova opcija točan odgovor. To je jako važno kod ispravljanja zato što ćemo sebi uštediti vrijeme i trud jer će nam program sam generirati sve točne i netočne odgovore i nama kod ispravljanja ovih testova uštediti mnogo vremena i truda. Ovdje je još važno znači da stavim broj bodova, pa recimo da mi ovo pitanje nosi 10 bodova. Dalje, znači idem na sljedeće pitanje. Sljedeći tip pitanja bi znači bio tekst. Kod ovog tipa pitanja, znači postavi se pitanje i omogući se
učeniku sa tipkovnice unos veće ili manje količine teksta. Recimo da je moje sada izmišljeno pitanje, navedi i tako, opiši naciju znači navedi i opiši ukratko nacionalne parkove u Hrvatskoj. Sad znači ovdje će ostati prostor za unos tih rečenica sa tipkovnice i ovdje mogu dodati opciju dugi odgovor, tako da može učenik pisati teksta koliko želi. Recimo, budući da je to tekstualno veće pitanje, ja ću sada ovdje dodati da ono nosi 30 bodova. Ako želim tijekom kreiranja testova pogledati kako će to učenici vidjeti, mogu koristiti uvijek, u svakom trenutku mogu koristiti ovu opciju predpregled. Znači, sada vidim kako će to izgledati kod učenika. Ok, uvijek se znači mogu vratiti natrag i idem dalje sa kreiranjem sljedećeg tipa pitanja. Znači, kliknem na dodaj novo i sljedeći tip pitanja ću opet uzeti odabir, međutim sada ću staviti ovdje ovu kvačicu na više odgovora. Znači, postavljam pitanje, ali nije dozvoljen samo jedan točan odgovor, nego ima više točnih odgovora. Recimo, pa će mi sljedeće pitanje biti koje države se nalaze u Europi. Sad ponuđeni odgovor, recimo da mi je prvo Italija, pa drugo da recimo Argentina, pa da mi je još jedno recimo Poljska, pa još recimo Meksiko i recimo zadnje da bude Alžir. E sada ovdje isto postoji opcija da odaberem koji su to točni odgovori. Znači, kliknem na ovu kvačicu pored Italija, jer se Italija nalazi u Europi, i pored ovog Poljska isto stavim kvačicu, znači ta dva odgovora su točna odgovora. Znači, to će sustav sam prepoznat i sam će za takav odgovor dodijeliti bodove. Znači, ovdje još nisam dodao da mi recimo ovo nosi 20 bodova. Zatim idem na sljedeći set pitanja. Sljedeći set pitanja, znači ovo ocjena nije baš zgodno za neka pitanja, pa sam to preskočio i idem na sljedeći set pitanja gdje je datum. Ovdje će se tražiti od učenika da spadajućeg izbornika odaberu neki točan datum. Nije baš da će se često možda ovo koristiti, ali evo naveo sam isto jedan primjer. Recimo, pitanje je bilo da berete datum na koji je ove godine počelo proljeće. Evo da upišem samo. Dobro, i sada znači tu će, evo da idemo na recimo predpregled pa da to odmah pokažemo, znači tu će biti potrebno kliknuti, otvori nam se datum i recimo ne znam, odaberem 21. ožujka i taj datum se recimo
unese u sustav. Dobro, to nam je bio još jedan tip pitanja. I recimo da dodamo još jedan tip pitanja. Ovdje recimo imamo rangiranje. E sada ovdje moramo paziti jer ovdje moramo unijeti točno kako su rangirane naše stvari koje želimo rangirati, a sustav kada izbaci učeniku, on će ih poredati nekim drugim redoslijedom. Ako ih učenik pravilno posloži, sustav će to prepoznati i dodijeliti bodove. Recimo, ja ovdje sam postavio, ovdje bih postavio pitanje poredaj po veličini gradove u Hrvatskoj, počevši od najvećeg prema najmanjem. Dobro, evo sad recimo moram staviti najveći, recimo Zagreb, pa recimo druga stavka će biti recimo Split, treća stavka će biti recimo Dubrovnik i recimo dodam da bude još četvrta Đakovo. E sada recimo da se želim prebaciti malo na predpregled. E sad vidite, znači on je tu stavio, izmiješao je ove po veličini i sada treba uhvatiti za svaku pojedinu stavku i premještati. Pa Zagreb recimo da ide gore, pa Split ide iza Zagreba, pa ide Dubrovnik treći i Đakovo četvrti. Znači na ovaj način bi se trebalo posložiti. Dobro, evo, to bi nam bilo to što se tiče tipova podataka. Rekao sam da svaki od ovih tipova podataka možete koristiti koliko želite puta. Vjerujem da ćete ova prva tri tipa podatka koristiti češće, ova zadnja dva nešto manje, ali evo, tu je sad pokazano sve. Znači, sastavili smo naš test, e sada idemo dalje da vidimo kako ćemo taj test distribuirati našim učenicima i postaviti neka ograničenja. Prije svega bih išao, znači, na ograničenja, pa možemo kliknuti na ove tri točkice i ići na postavke. Nije zgodno da testovi budu online cijeli dan, da učenici to mogu raditi koliko žele i kako žele. Zato imamo dolje jednu opciju datum početka, tu je zapravo datum i sat početka, pa recimo možemo kliknuti na ovo i recimo da počnu učenici raditi ovaj test recimo u 8 sati. Imamo znači datum završetka, znači ako je počeo u 8, možemo i dozvoliti da bude recimo do 9 sati. To je ono što je po meni važno, da nema beskonačno vremena za rješavanje testa. Zatim ovdje idemo na zajedničko korištenje. Ovdje su nekoliko stavki, tu isto dosta važno. Recimo slanje i prikupljanje odgovora. Ovdje imamo padajući izbor gdje kaže svatko s ovom vezom može odgovoriti ili samo interne osobe mogu odgovoriti. Ovdje mora biti kvačica na samo interne osobe mogu odgovoriti, zato što kad učenik uđe u Office 365 i uđe u Teams i dobije link na, na ovaj test, neće ga moći podijeliti bilo s kim, nego će ga samo on moći riješiti i vratiti ga
vama. Znači da bi to mogla rješavati samo osoba koja ima lozinku za ući u Office 365, bitno je da ostane ovo, samo interne osobe mogu odgovoriti, to su naši učenici. Sljedeća stvar je, znači ovaj test se sada nalazi na ovoj gore poveznici, ta poveznica je već isto upisana ovdje i ono što je bitno, ako vam nije označena ova zelena, ovaj kružić za poveznicu, znači gdje piše veza, kliknite na njega i poslije toga na ovu opciju kopiraj. E sada možete zamisliti kao da je ta poveznica, ta veza ušla u ovaj naš kursor i sada gdje god mi idemo sa tim kursorom možemo podijeliti ovu našu vezu. Recimo da bi bilo zgodno da uđemo recimo u Teams i recimo u Teamsu da uđemo u neki razred koji sad evo za probu, recimo da uđemo u peti razred, ja ću ući recimo u informatiku i ovdje kliknem desni klik miša i odaberem opciju zalijepi.